Na umjetnoj travi na natkrivenom terenu u športskom centru Star Samobor igra se zimska nogometna liga u kategoriji Minići, Limači i Prstići 2012. do 2016. godište, koja će trajati sve do ožujka iduće godine. Organizator lige je Nikola Grgić, voditelj nogometa Futsal Dinamo. Pratili smo susret Minića NK Sutla Ladoć i NK Stubica, u kojoj su pobjedili Minić NK Stubice, koju vodi trenerica Sandra Belinić, koja ujedno vodi i žensku ekipu NK Bistre. Da, ove godine smo prvi puta ovdje. Imali smo danas dvije utakmice. Prvu smo igrali protiv Jaruna 2-2, evo druga je utakmica protiv NK Ladoća 3-1 za nas. Što se tiče cijele lige, super je osmišljena liga i stvarno je super što se može odabrati bilo koji dan, da li je to subota i nedjelja, i tako da je jednostavno je, može se to u cijeli raspored uvesti. Ta ekipa je već dvije godine skupa igraju i to je još super zato što je ta ekipa i cijela ekipa u vrtiću je u grupi, pa se onda oni praktički po cijele dane igraju i slažu se super. Da, osim njih vodim i cure u Bistri, to je sad novo. To je sad smo tek počeli u 8. mjesecu, pa imam tu ekipu i cura iz Bistre koje igraju u muškoj konkurenciji, samo što igraju eto u ekipi koja je dvije godine mlađa od nas. Mali Minići Sule su očigledno u prvom susretu bili impresionirani novim uvjetima igre. Naime, igra se dalje na umjetnom travnatom igralištu, a igralište je natkriveno balonom. Ali se za razliku od turnire Liga Tika Taka igra u formaciji 5+1. No, u drugoj su se utakmici protiv vršnjaka Zrinskog mali Sulani odlično snašli i pobjedili s 5-1, a o čemu njihov trener Boris Pranjić kaže. Same crte lopta. Danas smo prvi put na Zimskoj ligi u Samoboru, u sportski centar Stars. Naš prijatelj Nikola Grgić je organizator. Ima preko 60 ekipa u više godišta. Evo, danas su naši mali vrtićanci 2016. nastupili prvi put ovdje. Zatvoreni balon, umjetna trava. Dvije utakmice i evo, veseli, sretni što je Hrvatska pobjedila i oni su pobjedili i super. Pa njima je onako sigurno ta percepcija prostora kad dođu negdje novo, onda oni tu malo jedno vrijeme malo razgledavaju i sigurno je ostavio na njih dojam ovaj veliki balon i novi uvjeti, s obzirom da smo 2,5 mjeseca igrali na jednoj drugoj ligi, ali evo, super su se prilagodili i uspjeli su i velim jednu i pobjediti. Unatoč hladnim zimskim danima, mali nogometaši nastavljaju svoje aktivnosti kako bi održali formu. Uz to će kroz ovakve turnire upoznat vršnjake iz drugih klubova, što isto tako ima svoju veliku vrijednost. Voditelj škole nogometa NK Sutla Ladoć Boris Pranjić osvrnuo se na igru hrvatske reprezentacije na svjetskom prvenstvu u Kataru. Ja osobno neku utakmicu koja me jako zanima volim gledat u miru. Nisam od onih koji su u nekom velikom društvu vole tako nešto, tako da ono. Emocije su, naravno da smo bili svi sretni i ponosni i vjerujemo da mogu i do kraja. Pa dobro, ja ne bih istaknuo evo niti jednog pojedinca, nego baš mislim da su i zato ove godine pravi kolektiv ekipa i momčad i igraju sa srcem svi zajedno i to se vidi na terenu, zajedništvo koje je izbornik Dalić okupio. Ono što posebno u igri hrvatske reprezentacije prijeni pažnju i zaslužuje sve pohvale je ponašanje naših reprezentativaca kako na terenu, tako i izvan terena. Gušt ih je gledat kako se fajtaju i kako se ponašaju i velim, dođe nekad i nagrada za to sve. Prenosimo prognozu trenera Borisa Pranjića za utakmicu protiv Argentine u polufinalu, koji je uvjeren da će hrvatska reprezentacija dati sve od sebe i ići do kraja. Vjerujem da idemo do kraja, a Argentina je onda samo ovaj jedna od prepreka na putu, tako da evo, držimo fige, navijaćemo, pa što Bog da. Srce vatreno kuca za utorak 13. prosinca kada hrvatska reprezentacija nastavlja juriš za zlatni pehar svjetskog nogometnog prvenstva. A najjači i najglasniji smo kada smo zajedno, zato se pridruži na zajedničkom gledanju utakmice na trgu Ivana Pavla II. U Zaprešiću. Zagrijavanje počinje u 19 sati uz prigodnu glazbu, kuhano vino i kobasice. A svako dodavanje i gol vatrenih moći ćete pratiti na velikom video zidu. Pripremite glasnice, okupite ekipu i dođite na zajedničko gledanje tekme u adventskoj zoni na trgu Ivana Pavla II. U Zaprešiću.